Povodom 18. septembra dana općine Lukavac u velikoj sali Centra za kulturu održana je svečana akademija. Isto je prethodilo polaganje cvijeća i davanje počasti na spomen kosturnici borcima Narodnooslobodilačkog rata 1941-1945, kao i šehidima i poginulim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine 1992-1995 na centralnom spomen obilježju u našem gradu. Predstavnicima izvršne i zakonodavne vlasti općine Lukavac, uvaženim gostima iz javnog, političkog i kulturnog života, kao i građanima naše općine, obratio se načelnik općine Lukavac Dževad Mujkić. Ovo je moje posljednje obraćanje kao načelnika općine. 12 godina je dug period, mnogi su mi pomagali. Držim da je ova općina uradila ponešto i dobro, ono što je dobro, zajedno smo doprinjeli, ono što je loše, naravno da je odgovornost moja. U to ime želim još jednom da se zahvalim, želim da dobitnicima opštinskih priznanja najiskrenije čestitam. I da nam još jednom svima zajedno čestitam dan općine Lukavac. Na svečanoj akademiji uručena su i općinska priznanja i povelje. Dodijeljene ukupno 10 plaketa, 3 plakete za pravna i 7 za fizička lica. Počasna povelja općine Lukavac za 2016. godinu dodijeljena je Enisu Džafiću, generalnom direktoru javnog preduzeća Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine, koji je, kako je istaknuto, ponajviše zaslužan za konačno rješavanje agonije 70 radnika firme Gredelj Revom iz Dobošnice. Najviše općinsko priznanje za 2016. godinu povelja općine Lukavac uručena je Miji Božiću za izuzetan doprinos u odbrani i oslobađanju Bosne i Hercegovine, kao i očuvanju multietničnosti i multikulturalnosti ovog područja, što svakako ove stoljeće karakterizira općinu Lukavac i ovaj dio Bosne i Hercegovine. A javna ustanova Centar za kulturu je povodom septembarskih dana općine Lukavac pripremila bogat kulturno-zabavni program. Naši građani će povodom operacije Kino večeras od 20 sati i 30 minuta moći uživati u projekciji filma Smrt u Sarajevu. Režiju i scenariju potpisuje Dani Stanović, ovaj film je nominovan za Oscara. 27. septembra, sve u povodu septembarskih dana općine, u velikoj sali Centra za kulturu Lukavac na programu je predstava Srebrna krv. Radi se o predstavi pod nazivom Srebrna krv. To je u stvari predstava koja govori o opstanku srebreničkog naroda. Predstavu je režirao poznati tuzlanski glumac Nedim Alkočević, koji ujedno glumi i glavnu ulogu. Podsjetimo, 18. septembar dan općine Lukavac se obilježava kao dan kada je u posljednjem odbrambeno-oslobodilačkom ratu oslobođeni posljednji metar teritorije naše općine. Zasluge za to pripadaju borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine, a ponajviše borcima 117. Brdske i 212. Bosansko-oslobodilačke brigade.